Svakom roditelju najdraže je djetetu promijeniti pelenu u intimi i miru vlastitog doma, ali situacije kada to jednostavno nije moguće nisu rijetkost. Bilo da pođete u dugu šetnju ili pak imate pregršt stvari koje morate obaviti u gradu, kad tad ćete se susresti s naoko banalnim pitanjem: gdje djetetu promijeniti pelenu? U toplom periodu to možete učiniti u kolicima ili na klupici u parku, ali čim nastupe hladniji dani, treba ćete potražiti zatvoreni prostor s adekvatnim uvjetima za prematanje. Nažalost, još je uvijek premali broj javnih prostorija namijenjenih za tu svrhu, pa vam savjetujemo da unaprijed istražite kako i gdje će vam to biti najpraktičnije učiniti. Veći trgovački centri, kao i neke specijalizirane prodavaonice, uglavnom imaju predviđena mjesta i stolove za prematanje. Ali čak i kada uvjeti nisu idealni ili nailazite na nerazumijevanje prolaznika, zaboravite na neugodu i sram. Čistoća i zadovoljstvo vašeg mališana uvijek su na prvom mjestu.